Lijep dan u rekreativnom centru Borik u Prnjavru idealno je mjesto za bilo koju aktivnost koja ima veze sa prirodom, a ako je ona usmjerena ka njenom očuvanju, obnovi i zaštiti, što je i moto ovogodišnjeg obilježavanja Svjetskog dana zaštite životne sredine, onda smo na pravom mjestu. Sa preko 170 mališana, učenika osnovne škole Branko Ćopić, sa učiteljima i nastavnicima, uz prigodan program i cjelodnevno druženje, uspješno je okončana još jedna i to 10. po redu akcija prikupljanja PET ambalaže. Mi smo tražili neki način kako da njih nagradimo, kako da izdvojimo i pohvalimo naše ekoaktiviste uz podršku opštine Prnjavor i agenciju Li Revolucije iz Banja Luke. Mi danas ovde na 5. jun, Dan zaštite životne sredine, organizujemo ovaj nagradni ekoizlet za naše ekoaktiviste. Oni su iscrtali parole, mi smo onako u jednoj koloni od naše škole došli ovde u Borik da se odmorimo, da se opustimo, imamo program, a nakon toga imamo i štafetne igre i neke, kažem, dječje slobodne aktivnosti. Ali cijela ova aktivnost je i više od igre, jer za ovih 10 godina od kako je provode, ostvarili su ne malu finansijsku korist. Uključeni smo u projekat Misija o prirodi, dakle švedske organizacije, i kad završimo ovaj projekat kroz koji mjesec, odlučili smo se da kupimo 5 LED televizora koji će nam pomoći upravo u edukaciji naših najmlađih. Do sad šta ste kupili? Do sad smo kupili, dakle, od recikliranje plastičnih boca nekoliko klima i televizor. Skupila sam 5 i to je jako zabavno. I tu smo radili svašta nešto, kao da je primjer na likovno smo crtali crtež kako treba da bude priroda, a kako ne treba. Koliko si puta učestvovala u nekoj akciji? 4 puta. A šta ste vi konkretno radili? Pa išli smo i držali vreće, imali smo rukavice i izgnječili smo flašu, otvorimo jednu flašu, izgnječimo i stavimo u jednu vreću čepove. Na Svjetski dan zaštite životne sredine organizuju se akcije koje imaju za cilj promjenu ekološke svijesti u pravcu odgovornijeg ponašanja prema okruženju. Na ovaj način skreće se pažnja na posljedice pojedinih ljudskih aktivnosti koje ugrožavaju život na planeti, kao što su zagađivanje vazduha, vode, uništenje šuma, te se podsjeća javnost na značaj i potrebu očuvanja zdrave životne okoline. Pojava koronavirusa također je pokazala koliko katastrofalne mogu biti posljedice po životnu sredinu. Lijepo vrijeme, skoro pa kraj školske godine, povoljna epidemiološka situacija pogodovale su da i naši najmlađi sa pleća skinu teret korone, da konačno onako kako i treba stanu jedni uz druge, ovaj put bez zaštitne maske.